Hitna vijest. Upravo je objavljena iznenađujuća informacija koja se tiče našeg voljenog Hajduk Split i slučaja Livaja. Ali to nije sve, trener Dalić se također izjasnio o ovoj sramotnoj situaciji koja uključuje našeg idola. Prijatelji moji, kaos je u tijeku. Držite se čvrsto jer će informacije koje ću podijeliti uzdrmati temelje. Pretplatite se na kanal kako ne biste propustili nijednu novost koja dolazi s ovim bombastičnim otkrićem. Za početak, Hajduk je objavio službenu izjavu o ovom incidentu. Tijekom treninga reprezentacije, naš napadač Livaja bio je meta brutalnih uvreda s tribina. Prava sramota, ali klub podržava našeg strijelca u svemu tome. Pogledajte što su rekli. Od trenutka incidenta, stalno smo u kontaktu s Marko i potpuno podržavamo njegovu odluku nakon ovih užasnih uvreda u Rijeci. Važno je da sve relevantne institucije i javnost snažno osude ove činove i zaštite našeg vrhunskog igrača, najpopularnijeg strijelca i promotora Supersport HNL-a, kao i brončanog reprezentativca. Hajduk je uvijek bio i ostaće čvrsto uz Marko i sve naše igrače. Ali to nije sve. Trener Dalić također je komentirao situaciju nakon jučerašnjeg treninga. Evo što je rekao. Iznimno mi je žao što smo došli do ove situacije. Veliki je gubitak izgubiti važnog igrača za Ligu nacija. Nažalost, izolirani incident koji je trajao samo minutu ili dvije rezultirao je svime ovime. Želim jasno istaknuti u ime svih u hrvatskoj reprezentaciji da u potpunosti osuđujemo bilo kakve uvrede usmjerene prema našim igračima. Ljudi, što mislite o ovom bombastičnom događaju koji uključuje Hajduk Split i slučaj Livaja? Ostavite svoje mišljenje u komentarima u vezi s ovom temom. I ne zaboravite se pretplatiti na kanal kako ne biste propustili nijedno ažuriranje. Vidimo se, ekipa!